Unatoč nepovoljnim vremenskim prilikama u akciju dobrovoljnog davanja krvi koju je proteklog vikenda u Polju organizirala općinska organizacija Crvenog križa, odazvao se veliki broj darivalaca ove dragocjene tečnosti. Neki od njih, poput Adisa Saličevića, krv daruju prvi put, a zabilježili smo i priču Hamida Budimlića, koji je u subotu krv dao 129. put. Prvo iz privatnog života sam susreo sa ljudima koji znači, u nesrećama skoro ih života gubili zato što nismo mogli nabaviti krv, neko ima rijetku krv, nekom ne može sebi nabaviti, znači, bez obzira koja je krvna grupa, ali ne može sebi nabaviti određeni broj donatora, pa tako da i meni par puta trebalo. Došao sam da dadnem 129. put krv i inače sam iz mjesne zajednice Stijena. Što se tiče darivanja krvi, redovni smo i imamo prave akcije i podržavam to i imam namjeru još i dalje da učestvujem dok god bude mogao čovjek da učestvuje. Jer krv je jedna tečnost koja se ne može nikako donakriti bez ljudi. U saradnji s općinskom organizacijom Crvenog križa u organiziranju prve ovogodišnje akcije dobrovoljnog davanja krvi učestvovala je mjesna zajednica Polje, član organizacionog odbora Mustafa Ružnić i predsjednik savjeta mjesne zajednice Sabid Ružnić. Mjesna zajednica Polje već tradicionalno 4. put godinu za redom organizira tradicionalno i dobrovoljno darivanje krvi. Imamo jako dobar odaziv, jako dobru organizaciju, bez obzira na ove vremenske uslove, velik broj dobrovoljnih darivaoca se odazvao, a i mi kao organizatori smo se potrudili da ljude ugostimo i pružimo im i hranu i piće, tako da bi se ugodno osjećali u našoj mjesnoj zajednici. Ovom prilikom ja ću se zahvaliti prije svega općinskom načelniku koji je generalni pokrovitelj ove akcije darivanja krvi, kao i svima onima koji su se danas odazvali u našu mjesnu zajednicu. Savjet mjesne zajednice Polje, pored redovnih aktivnosti, ima niz tradicionalnih akcija koji se iz godine u godinu ponavlja. Čast mi je i zadovoljstvo mi je što započinjemo godinu sa ovom akcijom dobrovoljnog davanja krvi, gdje se upravo ogleda bit dobrote i duše krajiškog naroda. Pored ove ovako teških vremenskih uslova, snašli su snage i došli da daju ono najdragocjenije, da daju krv. Cazinjanima koji su nadaleko postali prepoznatljivi po uspješnom organiziranju ovakvih humanih akcija, zahvalio je Husein Kličić, predsjednik kantonalne organizacije Crvenog križa. Crveni križ općine Cazin kao jedna od najprepoznatljivih institucija koja ima ovog tipa akcije dobrovoljnog darivanja krvi, znači u saradnji sa mjesnim zajednicama općine Cazin, znači po svojim kalendarskim i operativnim aktivnostima, evo imala je prvu akciju znači ovdje u mjesnoj zajednici Polje. Imajući u vidu sveukupnu situaciju ove elementarne nepogode i nevrijeme koje je zadeslo cijelu Bosnu, pa i Unsko-Sanski kanton i općinu Cazin, u ovome prohladnom danu i ovako lijepim padavinama, znači danas se je ovdje odazvalo negdje oko 90 ljudi, znači 80 ljudi je darovalo već do sada krv, što možemo procijeniti da je s obzirom na ovo vrijeme uspješna akcija i da sigurno se možemo pohvaliti s obzirom na ove elementarne nepogode koje su bile, jer imali smo najavu znači da bi moglo biti ovdje su akcije inače bilo organizirane preko 100, 120 do 150 ljudi, ali imajući u vidu ove uslove u kakvima mi danas ovdje znači radimo i padavine, vjerovatno mnogi ljudi davaoci krvi nisu mogli pronaći rješenje da budu danas prisutni na ovim akcijama. U uspješnost subotnje akcije darivanja krvi u Polju uvjerio se i načelnik općine Cazin Ermino Grešević, koji je ovu priliku iskoristio da pohvali cazinske humaniste. Općina Cazin i općinski Crveni križ Cazin su prepoznatljivi po uspješno sprovedenim akcijama dobrovoljnog davanja krvi i više godina zaista imamo niz na godišnjoj razini sprovedeni ove aktivnosti. Prema uspješnosti u samom smo vrhu, ako ne i prvi u Bosni i Hercegovini. Prema nivou organiziranosti svake od akcija odaziv, odnosno broju dobrovoljnih davaoca krvi. Općina svake godine u svakoj akciji u značajnoj mjeri logistički, znači financijski podržava pripremu ovih aktivnosti. Naravno, u suradnji sa organizacijom Crvenog križa Cazin, svjesni značaja ove aktivnosti za
naročito u trenucima kad je ugrožen znači, ljudski život. Znamo koliko krv znači, koliko može biti značajna reakcija u pravom trenutku. U akciji u Polju prikupljeno je 75 kesica krvi, a naredna će biti organizirana u maju u mjesnoj zajednici Cazin.